gosti iz departmana Erol, točnije iz regije Languedoc-Roussillon, borave u Splitsko-dalmatinskoj županiji već neko vrijeme kako bi detaljno razmotrili mogućnosti suradnje i ulaganja na području marikulture. Ovo je drugi susret predstavnika ove francuske regije i čelnika Splitsko-dalmatinske županije nakon potpisivanja sporazuma o prijateljstvu. Francuzi se upoznaju sa stanjem u ribarstvu, odnosno školjkarstvu u svim dalmatinskim županijama, a ne samo u Splitsko-dalmatinskoj. Ističe zamjenik župana Visko Haladić, dodajući kako su jako zainteresirani za suradnju u segmentu izvoza. Danas su bili razgovori između ribara, dakle instituta i županije. Sada se kreće na teren. Oni će biti 5 dana na području kako naše županije, dakle Marine, Čaporica, Šibenika, Dubrovačko-neretvanske županije, i vidjeli će stanje i mogućnosti naših kapaciteta i mogućih potencijalnih lokacija za uzgoj školjkaša i ribarstva, jer se radi dakle o jednoj grani koja je vrlo akumulativna, otvara se evropsko tržište za naše proizvode i tu vidimo izuzetno veliku mogućnost zapošljavanja zajedničkim ulaganjem naših ljudi, s obzirom da se radi o jednoj grani koja je rastuća. Dakle, Europa uvozi veliku količinu školjki i riba na svom tržištu, i ako nam se otvorilo sada tržište, to znači da su mogućnosti ulaganja u naše kapacitete realne. Na taj način se može zaposliti više ljudi u marikulturi povećanjem ulaganja u tu gospodarsku granu, zaključuje Haladić. Ivan Udovičić, pročelnik Upravnog odjela za gospodarstvo, razvitak i europske integracije, naglašava kako postoje 4 velike lokacije za uzgoj školjkaša u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kao što vam je poznato, županija donosi svoj prostorni plan naredna 2 mjeseca, a istovremeno smo mi ispred odjela prije nekih godinu dana naručili studiju korištenja i zaštite mora i podmora na području naše županije sa naglaskom na marikulturu. Znači, mi smo jedina županija i Zadarska koje su naručile u studiju upravo da bi poticali razvoj marikulture. Što to znači? Kao što vam je poznato, do sada su često puta jedinice naših lokalnih uprava imali otpora prema marikulturi, prema uzgajalištima, iz razloga jer misle da bi to eventualno ugrožavalo razvoj turizma. Međutim, imali smo par kvalitetnih sastanaka sa svim općinama, pogotovo sa ovim otočnim općinama, gdje smo usaglasili lokacije za razvoj marikulture. Predsjednik Ceha ribara Hrvatske obrtničke komore Vladan Bojić govorio je o današnjem stanju u marikulturi, a osvrnuo se i na bolju organizaciju ove grane u skoroj budućnosti, budući da tako predviđaju i programi Europske unije. Francuski okrug Erol se povijesno bavi marikulturom, a već 2 godine surađuju sa Splitsko-dalmatinskom županijom. U području Eroa imamo 13.000 proizvodnje školjaka, što znači oko 10% ukupne količine u Francuskoj. Francuzi su spremni ulagati u Republiku Hrvatsku, a o konkretnim podacima za sad je teško govoriti, jer nije na nama kao predstavnicima lokalne vlasti da odlučujemo u tom segmentu. Mi ćemo samo prenijeti svoje iskustva i doživljaje koje ćemo imati prilike još koji dan vidjeti u Splitsko-dalmatinskoj županiji, zaključuje Faring. Objava obavijesti o provođenju javne rasprave o prijedlogu izmjena i dopuna prostornog plana Splitsko-dalmatinske županije, koja je objavljena na stranicama županije, označila je početak javne rasprave o tom najvažnijem strateškom dokumentu za razvoj Splitsko-dalmatinske županije, kojemu je cilj osigurati održivi razvoj županije uz toliko priželjkivane investicije i nova radna mjesta. Javna rasprava o prijedlogu izmjena i dopuna prostornog plana Splitsko-dalmatinske županije trajat će 15 dana od 4. do 18. prosinca, dok će se javno izlaganje prijedloga izmjena i dopuna prostornog plana održati utorak 4. prosinca u 10 sati u dvorani županije u Splitu u Domu za starije i nemoćne osobe na Zenti. Javni uvid u prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana može se izvršiti u prizemlju zgrade Splitsko-dalmatinske županije u Splitu Domovinskog rata 2 u uredovno vrijeme za vrijeme trajanja javne rasprave.
Konačno dobre vijesti za Dalmaciju, ipak se može stvari konačno pokrenu. Ako si sami ne pomognemo, neće nam nitko drugi za nas to napraviti. Dio je komentara osoba dobro upoznatih sa uloženim trudom županijskih službi u izradu novog planskog dokumenta Splitsko-dalmatinske županije. Mjeseci usklađivanja i dogovaranja na svim razinama prethodili su skorašnjoj javnoj raspravi. Stoga ne čudi da su skupštinari plan jednoglasno podržali, jer zapravo taj dokument predstavlja osnovni uvjet za uvođenje reda u prostoru, izgradnju infrastrukture, rast energetskog potencijala i realizaciju novih investicija. Osim privlačenja novih ulaganja, dokument je i okidaš za postojeće investicije koje se nisu mogle realizirati zbog nedefiniranog prostornog plana. Značajne su izmjene na području energetike, gdje se povećava broj lokacija za solarne elektrane uz istovremeno smanjivanje površine za vjetroelektrane sukladno izrađenim studijama za zaštitu okoliša. Kao jedan od energetskih najzanimljivijih projekata navodi se plinska termoelektrana kraj Peruće snage 400 MW. Planirana je i lokacija za izgradnju hidroelektrane Korita kod Trilja snage 600 MW, za čiju će gradnju trebati više od 5 godina. Danas se štrajkalo u gotovo svim osnovnim i srednjim školama, u zdravstvenim ustanovama i zdravstvenom sustavu. Matica hrvatskih sindikata i Hrvatski školski sindikat Preporod organizirali su jednodnevni štrajk upozorenja zbog otkazivanja temeljnog kolektivnog ugovora i smanjivanja plaća. U Splitskoj bolnici svi su bili na radnom mjestu, ali su zbog štrajka neke operacije ipak morale biti odgođene. Ono što mogu kazati da u Kliničkom bolničkom centru Split radi 1395 medicinskih sestara tehničara. Danas u prvoj i dnevnoj smjeni se nalazi oko 620, odnosno 45% od ukupnog broja. A oko 770 sestara i tehničara su slobodni po različitim osnovama. Jedan dio njih dolazi u noćnu službu i ostalo. Ono što znam, jutro su uredno došli na svoja radna mjesta, prihvatili posao i jedan broj medicinskih sestara i tehničara stavile su bedž i dale do znanja da podržavaju štrajk, ali uredno rade. Ono što me je iznenadilo, oko 9.30 dobili smo informacije s terena da je određeni broj operacijskih zahvata negdje 20 do 25 odgođeno. To mi nije drago. Mislim, jučer smo imali sastanak, razgovarali sa svim odgovornim sestrama i tehničarima, to je štrajk treba najaviti i da danas se ne odgađaju operacije, mogla je doći zamjena sa osobama koje nisu u štrajku. Štrajk podržavam, zapravo podržavam medicinske sestre i tehničare, čiji je to izbor, ali isto tako moram voditi računa na prvom mjestu i primarno o sigurnosti pacijenta. To je moj zadatak, kao i zadatak svih odgovornih na razinama klinika, zavoda, odjela. Ravnatelj Splitske bolnice Darko Duplančić slaže se s riječima ministra zdravlja Rajka Ostojića, koji poručuje kako nema razloga za štrajk. Naravno da podržavam pravo svakoga na sindikalnu borbu. Taj dio naravno nije upitan. Ja sam kao ravnatelj zadužen da ničije zdravlje, da nijedan moj pacijent ne bude ugrožen ovim štrajkom i da nikome ne nastupe nikakve štetne posljedice radi nekog mogućeg neizvršavanja zahvata danas. Ja ću tu svoju zadaću sigurno provesti. Tužan sam ako je bilo kome odgođen nekakav zahvat, tužan sam i pogođen ljudski, jer znam koliko je teško kada se osoba, na primjer, sprema na operacijski zahvat, jer sam i sam bio na operacijskom zahvatu, a zahvat se ne izvrši. Mislim da to nije dobro. Štrajku prosvjetnih radnika odazvalo se između 80 i 90% učitelja i nastavnika. Što se tiče splitskog područja, velika većina osnovnih i srednjih škola djelomično ili potpuno štrajka. Pretpostavljam da imaju opravdane razloge za ovaj štrajk i koristim priliku, budući da se ni ministar Jovanović, a i ni predstavnici sindikata nisu ispričali ni roditeljima, ni djeci koja su u biti na neki način i žrtve ovih neriješenih odnosa između zaposlenika u školstvu, osnovnom, srednjem i na fakultetima. Ja koristim priliku da se ispričam svima njima koji su došli u ovu situaciju i da nisu znali jutro da li će djecu poslati u školu, da li će to biti negativno karakterizirano ili ne.
I jednostavno sada u ovom trenutku kao pročelnik Županijskog odjela za prosvjetu, kulturu i šport, pored isprike, moram samo naglasiti da ovaj odnos između ministarstva i rješenja koja nisu uspjeli pronaći za zajedničkim stolom, uz napomenu da kao osoba odgovorna za funkcioniranje prosvjete u našoj županiji, znam da su postojala moguća rješenja za sprječavanje ovih sukoba koji su sada aktualni, jer ukoliko imate informaciju da se na nekim pozicijama u prosvjeti Republike Hrvatske troše bez ikakve kontrole sredstva za prijevoz srednjoškolaca, a ovdje se postavlja pitanje da li će se platiti božićnice i regresi zaposlenicima u ovim našim ustanovama prosvjetnim, onda se postavlja pitanje odgovornosti ministra koji nije vjerojatno dobro analizirao cijelu situaciju, a vjerojatno nije imao ni vremena, ni puno znanja i kvalitetnih suradnika da bi došlo do najkvalitetnijih rješenja. Iz Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta poručuju kako vlada neće platiti vrijeme provedeno u štrajku. Smatraju da su ravnatelji dužni osigurati održavanje nastave te voditi evidenciju o tome tko radi, a tko je u štrajku. No nastavnici se nisu dugo zadržali u školama. Nakon održanog zbora radnika, većina profesora je napustila škole već oko podne. Tako je osnovna škola Skalice već u 13 sati bila zaključena na radost djece koja su se ostala igrati ispred škole. Od ukupno 20 hrvatskih županija, minski je zagađen prostor na području njih 12. Među njima Splitsko-dalmatinska županija po minski sumnjivim i minsko-eksplozivnim sredstvima zagađenim površinama zauzima 11. mjesto. Potom ispada da bi u Splitsko-dalmatinskoj županiji trebali biti više nego zadovoljni. Ako se međutim zna da su se intenzivna ratna djelovanja u sve 4 godine veliko-srpske agresije na području ove županije odvijela u početku pretežno, a poslije gotovo isključivo na tlu Cetinskog kraja, te da se minski sumnjivi prostori nalaze još samo na području grada Vrlike, te općina Hrvace i Muć, slika je drukčija. Građani Hrvaca, Vrlike i Muća sigurno nisu jednako zadovoljni kao u ostalim gradovima i općinama na području županije, koje ne vreba podmukla smrtna opasnost zvana mina. Prema najnovijim procjenama iz Hrvatskog centra za razminiranje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, još je minski sumnjivo 26.965.000 m2, od čega na području općine Hrvace otpada gotovo 14.000.000 m2. Vrliku nešto više od 12.000.000 m2, te na Muć, za čiji se još 816.000 m2 sumnja da su onečišćeni ubojitim zvončićima. Hrvatska je već tražila produljenje roka za ispunjenje konvencijom preuzete obveze, kad se tomu pridoda socijalna, gospodarska i financijska kriza u državi, koju se još ne nazire kraja, može se samo pretpostaviti kada će razminiranje biti završeno. Kada se gleda podatak da je naša županija po površini minski sumnjivog i zagađenog područja na 11. mjestu od ukupno 12 županija, moglo bi se reći da je kod nas dobro. To ne znači da smo zadovoljni, posebno što se razminira sve sporije. Godišnje površine koje se čiste od zaostalih mina smanjene su za 2-3 puta. Na sreću, ostale su minski sumnjive i zagađene uglavnom površine u planinskim masivima na području općina Hrvace i Muć te grada Sinja. Ali to je za našu regiju i njezine turističke potencijale veliko ograničenje. Posebno zato što sve veći broj turista želi u okoliš Djevičanskih, Svilaja i Dinare, kaže Damir Gabrić, koordinator za razminiranje u Splitsko-dalmatinskoj županiji.